Svi na ovom svijetu ne mogu a da ne počine grijeh tijelom. Ljudi neprestano griješe svojim tijelom i umiru od svog dugovječnog grijeha. Budući da živimo u svom tijelu sa svim svojim slabostima, ne možemo a da ne griješimo. Isus je svojim krštenjem oprao sve grijehe svijeta. On nije samo oprao naše glave i tijela, ali i naša stopala. Odnosno, svi naši grijesi budućnosti. Ovo je evanđelje ponovnog rođenja od krštenja Isusa. Nakon što se Isus krstio, Jovan Krstitelj je posvjedočio, gle, jagnje Božje koje uzima grijeh svijeta. Mi treba vjerovati da su svi grijesi svijeta oprani prenošenjem na Isusa. Tokom njegovog krštenja, dok sam živeo u ovom grešnom svijetu, ne možemo a da ne grešimo. To je očigledna činjenica. Kad god su naše slabosti površine tijela, moramo se podsjetiti da je Isus oprao sve naše grijehe i sve grijehe svijeta kroz evanđelje oproštenja i platio ih svojom krvlju. Trebamo mu od srca zahvaliti. Ispovjedimo s vjerom da je Isus naš spasitelj. I, Bože, slava Gospodu!